Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, dobrodošli u našu emisiju Mladi u centru. Danas se družimo s Lucijom Češkić, studenticom, volonterkom brojnih udruga u Karlovcu, jednom od inicijatorica pokreta inicijative Zima u Radićevoj. Lucija, dobrodošla u našu emisiju. Pozdrav Darija i hvala na pozivu za emisiju. Da, istina, došla sam predstaviti Zimu u Radićevoj. To je jedna inicijativa mladih s kojom mi želimo obogatiti program u gradu Karlovcu. S obzirom da je Radićeva toliko bitna kroz povijest i aktivni društveni život unutar Karlovca, a sada je nekako odumrla, želimo mladima pružiti mjesto gdje će moći se družiti, kreativno izraziti, stvarati nešto novo i volontirati. Lucija, ispričat ćeš me ako pogriješim, ali moramo napomenuti kako se ova inicijativa zapravo naslanja, odnosno inspirirana je sa mnogobrojnim događanjima, pa smo imali ljeto u Radićevoj, okupacija Radićeve. Zašto ste odlučili također i u taj zimski period, koji inače dosta slab u našem gradu, nešto organizirati? Odnosno, je li to dovoljno interesantno našim građanima i mladima? Pa, ljetna događanja u Radićevoj je potaknuo Darko Lisac i mi smo po uzoru na njega htjeli u stvari napraviti sličnu priču, ali u zimskom periodu, upravo zbog toga što je dolaznost građana i interes građana bio velik za vrijeme ljeta i pretpostavili smo da možemo tako nešto i napraviti preko zime, da ljudi imaju gdje izaći preko zime, da nije samo Karlovac pun turista i građana i ljudi ljeti, već da napravimo nešto interesantno i kroz zimski period. Kada kažeš da napravimo nešto, tko se sudjeluje u organizaciji, eto, idejnom razvijanju projekta? Pa, sudionici su mladi koji su okupljeni oko, u stvari, tri udruge. To bi bili Carpe Diem, Izvan Fokusa i Studio 8. Oni su svi zajedno ljudi koji već godinama rade i sudjeluju aktivno, volonterski, stvaraju razne kreativne festivale i događanja u Karlovcu i pokazali su interes da bi stvarali i dalje, ovaj put ovako sami kroz inicijativu. Kada govorimo konkretno, znači, o vašem timu, koliko je to ljudi ili barem otprilike? Pa oko 10 ljudi, s tim da nam se uvijek pridruže dodatno volonteri, mladi koje ulovimo u Radićevoj, koji odluče da je to nešto zanimljivo, dovoljno zanimljivo da bi posvetili pažnju i onda se jednostavno pridruže. Uvijek je otvoreno za sve, tako da volontirati, sudjelovati može bilo ko. Možete doći samo gledat, možete se javit, pridružit, svirat, javit se kao izlagači, kao sudionici, a možete jednostavno samo doći gledat. Lucija, kao studentica koja zapravo imaš dovoljno svojih obaveza u tom smislu, jako si aktivna, rekli smo i u više udruga, pa evo ga, zanima me kako to da si se odlučila i u ovaj projekt uključiti i dati nešto svog vremena za Karlovac. Pa, iskreno, ovo je period ispitnih rokova i nemam trenutno ništa pametnije za raditi. Osim učiti za ispite. Osim učiti. U stvari, htjela sam svoje slobodno vrijeme iskoristiti tako da napravim nešto što bi moglo privući mlade da se zainteresiraju, da vide da mogu izaći na ulicu, da mogu raditi nešto kreativno, a ne samo biti doma zatvoreni ili zatvoreni u kafićima. Osim toga, volontirala sam na raznim festivalima, događanjima. Vjerujem da je volontiranje prilika koja mladima može pomoći u životu. Naravno, i kroz studiranje se dobiva veliko znanje, ali kroz volontiranje je to više prikazano kroz praksu, druženje s drugim ljudima, učenje o drugim kulturama kad recimo bude razmjena mladih, kada vi imate priliku otići na nečiji festival pa raditi s novim ljudima. Također i druženje koje koliko god je samo druženje, ali isto se uči o komunikaciji, surađivanju međusobno
mladih i rado bi pozvala mlade da se pridruže i da probaju volontirati. Recimo, ovakve inicijative su možda najjednostavniji korak jer ne zahtijevaju puno posla i puno znanja, a opet iskustvo koje mladi mogu dobiti nakon takvog projekta može biti veliko i može ih usmjeriti da probaju, pokušaju dalje volontirati, isprobavaju neke svoje opcije koje mogu imati i razvijaju se kao osobe. Lucija, u prvom smo bloku malo popričali o volontiranju i kako je nastala sama ideja za inicijativu, ali sada ćemo se prebaciti na ovaj konkretni dio, a to su dva vikenda za redom koja će biti prepuna zanimljivih i raznolikih događanja u Radićevoj, a to su 24. veljače i 3. ožujka. Dakle, što možemo očekivati? Pa svi koji dođu, svi koji nam se pridruže mogu očekivati jako dobru zabavu, bit će band, predstavit ćemo band mladih svirača, demo band koji će svirati u Radićevoj, kroz cijeli period bit će izložba fotografija mladih iz Nizozemske. Imamo pripremljenu priču za ponjet od Anđele Žavčić. A sljedeći vikend, to vam još nećemo sve detalje otkriti, ali također bit će u istom terminu od 8 do 10 i također predstavit ćemo mlade glazbenike i umjetnike. Biće i radionica origamija, tako da se svi mogu priključiti. I program će i 24. veljače i 3. ožujka krenuti od otprilike 20 sati, pa eto, do kad se nastavi. Rekla si, Lucija, i sama da se zapravo svi mogu priključiti koji žele sudjelovati u organizaciji. Recimo da se netko želi uključiti, što bi konkretno mogao raditi? Pa, s obzirom da je to sve opuštena atmosfera, jednostavno surađivati sa umjetnicima, pomoć njima da se pripreme, organiziraju, pomoć bendovima pri slaganju stage-a, svirke i u stvari druženje, jer sve rezultiranje tako da nema toliko posla, pogotovo ako nas ima puno, i konačni cilj je u stvari jedno okupljanje mladih, to jest oživljavanje Radićeve kroz svirku i druženje. Lucija, jedno bitno pitanje koje uvijek interesira naše slušatelje jest tko financira ovu inicijativu, o kojim sredstvima govorimo i hoće li se naplaćivati neka vrsta ulaznice za ovaj bogati program? Pa, ulaz će biti slobodan za sve građane. Financira, u stvari, mi smo novce dobili od grada Karlovca preko javnog poziva kad smo potpisivali inicijativu, tako da u ovom slučaju govorimo o cifri od 3000 kuna. Koja će nam biti dovoljna da u stvari pokrijemo bendove i mlade umjetnike, da svi možemo se družiti zajedno. Osim toga, sve je u stvari rezultat volontera koji će doći i koji će besplatno pomagati da se ovo ostvari. Lucija, znam da je vaš mali organizacijski tim volontera sigurno već razmišljao o koraku, možda i dva koraka unaprijed. Što kad završi zima u Radićevoj, odnosno ova dva prekrasna vikenda koja nas očekuju, koji su planovi? Planovi su pokušati ovako nešto organizirati preko ljeta, to jest kroz cijelo ljeto, kako će biti toplo, bit će ugodno vrijeme za razne projekte. Planiramo organizirati po uzoru od prošle godine Dane Radićeve i sudjelovati kao popratni program unutar događanja za Dan grada. Vjerujemo da će do tada nam se pridružiti neki novi volonteri. Nadamo se da će ovaj naredni vikend biti jedan poziv i uvertira za sve, za sva buduća događanja kroz ljeto. Nadam se da ćemo kroz ljetni period uspjeti oživjeti Radićevu ulicu, građanima prezentirati nekakav drugačiji urbani smjer koji Karlovac ima, potaknuti mlade na neku veću suradnju, volontiranje, tako da ljetne mjesece za one koji ne idu na more može ipak biti aktivno, da se mogu družiti, da mogu otići popodne, okupat se, kasnije doći na svirku i da sve nekako oživimo taj grad i za vrijeme ljetnih mjeseci. Lucija, prije svih ovih krasnih ljetnih aktivnosti koje su u pripremi, evo ga, upravo bih tebe pozvala za kraj da još jednom podsjetiš naše slušatelje i pozoveš ih da dođu na ova dva prekrasna događanja koja nas čekaju krajem veljače i početkom ožujka.
Dragi slušatelji, pozivam vas da nam se pridružite 24. veljače s početkom u 20 sati, na kraju Radićeve, svi ćemo se okupiti, bit će jako zabavno, možete vidjeti izložbu fotografija, na kraju ćemo druženje produljiti slušanjem svirke mladih bendova. Lucija, hvala ti puno na gostovanju. Ja se nadam da ćemo se još družiti u našim emisijama, kako će vaši programi se razvijati i ići dalje. Dragi slušatelji, bila ovo još jedna emisija Mladi u centru. Mi se družimo iduće nedjelje. Mladi u centru i Trend Radio.